i 9. lipnja i potvrditi reputaciju i snagu HDZ-a koji je nakon 8 godina, 2 mandata, početka 3. mandata, nebrojenih kriza s kojima smo se susreli i dalje na 30%. To je jedinstveno postignuće bilo koje političke stranke u zemljama u tranziciji i zato cijenimo vlastitu snagu, ali onda i demonstrirajmo u još jednoj pobjedi iduću nedjelju. Mi smo u poziciji da smo zaista mogli naš izborni program za ove izbore nazvati Hrvatska snažna i važna. To nije bilo samo da nam se slažu snažna i važna ili da nam je bilo simpatično, nego smo jedina politička stranka na hrvatskom političkom prostoru koja bez ikakvih kompleksa može kazati da Hrvatska je danas snažnija država nego što je bila prije nego što smo krenuli upravljati 2016. I to po svim aspektima, čak iz ovog kratkog videa vidjeli ste naša strateška postignuća. Iza nas ova dva mandata ostaje šengenski prostor, ostaje europodručje, ostaje europski stabilizacijski mehanizam, ostaje Pelješki most, ostaje LNG terminal na Krku od ovih koje smo vidjeli, ali ostaje i druga cijev tunela Učka, ostaje koridor 5C u Slavoniji, ostaje ovdje i luka u Slavonskom Brodu i sveučilište u Slavonskom Brodu i Đuro Đaković koji funkcionira i investicije u centre kompetentnosti, u zdravstvo, u promet, nema se poljoprivredu, nema segmenta u kojem nismo napravili ogromne iskorake u funkcioniranju Hrvatske države. Evo ovdje je i gospođa Magaš koja je dala i želim Dunji zaista od srca zahvaliti ogroman doprinos obnovi Zagreba i Banovine nakon dva razorna potresa, ili naš Dragan Jelić koji vodi računa da se velika europska sredstva koriste i apsorbiraju na zakonit način jer je na čelu Središnje agencije za financiranje i ugovaranje, a to je posebno važno da pokažemo privrženost jednom od tri temeljne postavke s kojima cijela Europska pučka stranka, naša obitelj, izlazi na ove izbore, a to je da smo privrženi vladavini prava, a to znači da poštujemo zakone i ponašamo se u skladu sa zakonom i to je jedna od najvažnijih karakteristika naše politike. No, ono što me posebno veseli, da smo uz ova strateška postignuća napravili iskorak u onome što je ljudima najvažnije. A svaka vlada i svaka država i institucije moraju raditi na boljitku kvalitete života naših ljudi, na socijalnoj koheziji, na snaženju hrvatskog gospodarstva, na ulaganjima koje onda dovode do rasta plaća, do rasta mirovina. I ovaj tjedan je što se te teme tiče bio izrazito značajan i bitan, siguran sam da ste pratili to kroz medije, ali ponovit ću na jedan sažet način da razumijemo kako su naše aktivnosti, naše mjere koje smo poduzimali, zakoni koje smo donosili, proračune koje smo usvajali, projekti koje smo realizirali, što nacionalnim, što europskim sredstvima, što suradnjom sa jedinicama područne i lokalne samouprave, velikim procesom decentralizacije, provođenjem načela supsidijarnosti, dijalogom sa udrugom, odnosno zajednicom županija, udrugom gradova, zajednicom općina, stalnim i kontinuiranim procesom konzultacija oko svih važnih tema gdje smo sve one aktere koji su važni dovoljno rano uključili u proces donošenja odluka. I kako se to reflektirano na naš standard? Pa dosta jednostavno. Prosječna plaća krajem 2016. kad smo krenuli sa prvom vladom bila je u Hrvatskoj 749 eura. U ožujku 2023. dakle neposredno pred izbore za novi saziv Hrvatskog sabora, ona je 1326 eura. U našim mandatima plaća narasla prosječna u apsolutnom iznosu za 577 eura, a to znači da je prosječno rasla 77% u dva mandata naše vlade. Ako to još stavimo u kontekst broja osiguranika, evo svaki dan Marin i ja mijenjamo naše SMS poruke, onda mi šalje jednu tablicu, broj osiguranika, to su ljudi koji, za koje se plaćaju doprinosi, znači da rade, da su zaposleni,
je danas u Hrvatskoj 1.722.000. 1.722.000 ljudi radi, a samo da shvatite šta taj broj znači u odnosu na naš start, a on je bio u listopadu 2016. tada je bilo zaposleno 1.440.000. To je 282.000 ljudi više nego tada. 282.000. Broj nezaposlenih je tada 2016. godine bio 285.000. Danas, ujutro kad smo gledali podatak na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, nezaposlenih je u Hrvatskoj bilo samo 88.400. Dakle, 200.000 ljudi manje je nezaposleno danas nego što ih je bilo prije 8 godina. To su tako mjerljivi rezultati da ih moramo osvijestiti, o njima govoriti, podsjećati, jer su se dogodile zbog okvira politika koje smo stvorili, naravno i zbog privatnog sektora, ali i zbog mjera vlade. Podsjetit ću da smo novim zakonom o plaćama u državnom i javnom sustavu povećali plaće za 245.000 ljudi. Ovdje su naši liječnici. Među vama su sigurno i naši učitelji, sigurno ima i socijalnih radnika. Vjerojatno ima ljudi koji rade i u državnoj upravi. Vjerojatno ima ljudi koji su rade ili njihovi bliski rade, rade u vojsci, u policiji, u obavještajnom sustavu, da su suci, da su državni odvjetnici. Svima njima je narasla plaća. Težina tog paketa dodatnih ulaganja u plaću je bila 1.600.000.000 eura. Prosječno rast od ožujka 2023. do ožujka 2024. je 32%. Takvog povećanja plaća u Hrvatskoj nije bilo nikada i zato mene kao predsjednika vlade nije iznenadila jedna komunikacija sindikata uoči 1. svibnja. Bili smo kod naše redakcije taj dan u Okučanima. Ne znam jeste to registrirali. Sami sindikati su rekli da je situacija takva da nema razloga za neki prosvjed. Ste vidjeli to? To je, ljudi, ogromna stvar. Znači, dovesti zemlju sa ovoliko kriza u proteklih nekoliko godina koje su nas pogodile, Agrokor, brodogradilišta, pandemija, zagrebački potres, petrinski potres, posljedice ruske agresije na Ukrajinu, energetska kriza, ekonomska kriza, socijalne tenzije, inflatorni pritisci, nezakonite migracije koje se zbivaju i ovdje, ima ih i kod vas preko Save, ne govorim o ovom području Sisačko-Moslavačke, Karlovačke i Ličko-Senjske županije, sve je to bilo nekako stisnuto, sintetizirano ovih zadnjih par godina, a mi smo tu pokazali da smo snažni. Snažni jer smo imali dovoljno fiskalnog kapaciteta da u takvim krizama vodimo politiku državnog intervencionizma. Agrokor je ostao na nogama zbog državne intervencije. Brodogradilišta su tu jer je država intervenirala. Kad se dogodio potres, ne obnavlja se ovo zato što država spava, nego donosi zakon, nalazi sredstva, 3,5 milijarde eura sredstava je mobilizirano za obnovu, država intervenira. Kada nastupa energetska kriza i lete u nebo cijene plina, pa posljedično cijene struje ili naftnih derivata, one za sve vas ostaju nepromijenjene. Zašto su subvencionirane? Jer opet država intervenira, limitira cijenu plina, limitira cijenu struje, osobito za građane, za mikro, male, srednje poduzetnike, za vrtiće, za škole, za bolnice, za fakultete, za udruge, za vjerske organizacije, za općine, gradove, županije. Da nismo to napravili, ne bi niko bio u stanju u jednom trenutku platiti režije kolike su ti troškovi bili. Evo ovdje je ravnatelj vaše bolnice u Slavonskom Brodu, jako dobro zna što bi se bilo dogodilo da mi nismo pokazali snagu države, vlade u tom trenutku da vodi takvu politiku. Podsjećam, u vremenu COVID-a, kada smo zbog restriktivnih mjera promijenili naš način života, nije se moglo normalno raditi, gospodarstvo je posustalo u tom trenutku, nije se išlo normalno u školu naša djeca, čitav niz naših aktivnosti bio je limitiran, reflektiralo se to i na pad BDP-a 2020. godine, ali šta smo mi napravili? Osim što smo isplatili plaće iz državnog proračuna za 800.000 ljudi, mi smo na nogama održali 130.000 poduzeća i obrta. To je bilo jučer. Da toga nije bilo, imali bi valove otpuštanja, valove stečajeva,
ugroženu egzistenciju hrvatskih obitelji, kao što su tada najavljivali, ako se sjećate, SDP-ovci prije onih izbora u srpnju 2020. godine, a mi smo sve to izdržali. Moćnim paketima pomoći, očuvanjem socijalne kohezije, pomoći umirovljenicima, pomoći poljoprivrednicima, ribarima, nezaposlenima, hrvatskim braniteljima, ugroženim kupcima energenata, obiteljima koje su primale dječji doplatak. Sve to su bile mjere, politika, akcije, aktivnosti, agilne i proaktivne naše vlade. I što smo onda uspjeli na kraju? A uspjeli smo da smo u tom razdoblju zaštitili građane i gospodarstvo, realizirali strateške ciljeve, istodobno rasterećivali porezno i građane i naše kompanije, smanjivali parafiskalne namete i neporezna davanja i osigurali da gospodarstvo ide naprijed, da nam raste BDP, pa vidjeli ste projekciju komisije o rastu 2024. 3,3%, a naša je projekcija, dakle, vlade i ministarstva financija, 3,5% rasta u ovoj godini. Možda vam se to čini malo, ali ne, to je jako puno. I zato vas pozivam na angažman, pozivam vas na veliki iskorak i u participaciji na izborima i podršci liste broj 5, dakle liste HDZ-a sa najkvalitetnijim kandidatkinjama i kandidatima. Dragi prijatelji, ovdje je 16 od 12 ljudi izabrano u Hrvatski sabor prije mjesec i nešto dana, 4 aktualnih zastupnika, 4 bivših zastupnika, 3 bivših ministara, potpredsjednica Europske komisije i ja malo tu kao šlag da dam i da mi onda pobjedimo 9. lipnja pa da se veselimo snazi i političkom utjecaju najvažnije hrvatske stranke u suvremenoj političkoj povijesti, a Brodsko-posavska županija će pokazati da je jaka barem jednako kao što je bila 17. travnja. Ako je mogao Marin, mogu i ja. Čestitam i hvala vam.